Ja sam Tamara Živković-Ivanović, logopedinja sam po struci i bavim se rehabilitacijom glasa odraslih osoba. Mi se danas nalazimo u prostorima Zagrebačke lige za borbu protiv raka, odnosno u prostorijama kluba laringektomiranih Zagreb. Ovo što vidite, ove krasne, nasmijane ljude, pune pozitivne energije, su članovi zbora Optimisti, zbora osoba bez glasnica. Najmlađi član našeg zbora ima 55 godina, a najstariji član ima 81 godinu. Posebnost ovoga zbora je u tome što su to osobe kojima je zbog dijagnosticirane maligne bolesti u potpunosti odstranjen govorni organ. Oni su nakon toga trebali učiti govoriti, gutati, na promijenjen način jesti, koriste pomagala za tuširanje, koriste pomagala za plivanje. A ono što su ovi ljudi postigli su, što se od 2007. smatralo nemogućim, naučili su i pjevati. Pjevanje je vrhunac glasovne rehabilitacije, a zbor je osnovan 2007. godine na moju inicijativu, kada se jedan gospodin rasplakao jer je naučio govoriti, a ne može pjevati unuku na rođendan. Ostalo o zboru je povijest. Tada smo bili jedini zbor osoba bez glasnica u svijetu. U Hrvatskoj sada imamo još 3 zbora koje aktivno djeluju i sretni smo. Osnovna misija, odnosno zadaća zbora, je motivirati novo operirane bolesnike da i nakon ovako teške dijagnoze i mutilirajućeg zahvata mogu nastaviti kvalitetno i lijepo živjeti, i zbor predstavlja 1000 laringektomiranih u Hrvatskoj. Ono što smo sretni, kako i samo ime zbora kaže, oni šire optimizam, odnosno nadu, volju za životom, i kako nam je 16. travanj svjetski dan glasa, tako će 18. travnja, znači četvrtak u 19. sati, na Muzičkoj akademiji u dvorani Blagoje Bersa organiziramo humanitarni koncert kojeg su studenti Muzičke akademije i srodnih fakulteta logopedije, filozofskog, medicinskog fakulteta i učiteljskog fakulteta daruju na dar klubu Laringektomiranih Zagreb. Pozivamo vas da dođete. Cijene ulaznice su simbolične u iznosu od 15 eura, za studente 5, a donacijom u tom iznosu možete pomoći radu kluba. Dobar dan, ja sam Branko Kukarić. Operiran sam na KBC Rebro. I to je bilo 2010. godine. Danas sam mijenio protezu, pa je malo problem. Ali dobro, izdržat ću. Ja sam došao u pjevački zbor. Kad sam osposobio preko naše logopedice koliko toliko govor i glas kojim, sam došao u zbor radi pjevanja. Družimo se, to je najveća stvar. Za sve jednog od nas. Jednostavno, moram biti iskren da je za mene ovo, koliko mogu shvatiti to sada, dosta mi je dalo poleta za moj dani život. Ispričavam se, ali teško. Ja znam da je manje više svima nama jako teško koliko toliko razgovarati to. Zavise od dana. Ali ima dana kad se jako dobro osjećamo. Ja gledam po sebi. Prije svega, svako je od nas drugačiji. Niko nema istu operaciju, i rehabilitacija je kod svih nas bila poprilično teška, pa zato mislim da i nije jednako on. I ja. Svi smo različiti, to je jedna velika stvar. Evo, toliko. Zapriži zema, a moram se miriti.
sve zabrije.